problem je dakle to da distribucija časopisa u Hrvatskoj gotovo da nije moguća, zato što općenito uzevši mi imamo problem malog broja knjižara, to jest jedan broj knjižara se u... Koliko ima knjižara u Hrvatskoj otprilike? Knjižara na koji morate, možete računati u ozbiljnom smislu, dakle koji se doista pokušavaju pokrivati produkciju i pratiti ono što se događa, ima svega 30-ak. Naravno, postoji jedan broj knjižara koje nude, jedan broj prodajnih mjesta koje nude, naravno i selektivni izbor knjiga, međutim mislim da to nisu knjižare u ozbiljnom smislu. Dakle, na prostoru od 30 knjižara vi ne možete govoriti o ozbiljnom tržištu. Slovenska književnost, odnosno i slovensko izdavaštvo i tako dalje, ima neki kontinuitet zato što je uvijek i unutar Jugoslavije bio drugi jezik, dakle jezik koji nije egzistirao na velikom prostoru, ne, i dakle Slovenci koliko god su, dakle, bili možda na neki način i opterećeni činjenicom da ne mogu izaći bez prijevoda sa svog prostora. S druge strane su imali neka sustavna rješenja koja su ostala, koja su preživjela. Nije se dogodio taj rasad koji se dogodio nama početkom 90-ih. Ne samo zbog rata, prije svega zbog promjene modela, političkog modela, zbog promjene društvenog modela. To znači dakle da smo mi i izdavaštvo doživjeli ono što smo doživjeli u velikom dijelu i u ostatku gospodarstva, a to znači da se, u privatizaciji izgubio velik broj izdavačkih kuća, da su neke kuće potpuno nestale, dakle one koje su nosile izdavaštvo i koje su nosile prije svega distribuciju. Najveći distributer, kuća s najvećim brojem knjižara čak na prostoru bivše Jugoslavije, bila izdavačka kuća Mladost. Onog momenta kad je ona uništena je očito namjerno, mi smo ostali praktički bez ičega. Mi smo u 90-im godinama funkcionirali često sa dvije ili tri knjižare. Tako da ovo 30 izgleda kao strahovit napredak. Ne? Međutim, činjenica da smo u jednom momentu uspjeli doći i do ozbiljnog broja knjižara za naše prilike, ne ozbiljnog još uvijek za tržište, ali da su one nestale, dakle govori opet o tome da jedan model vladanja, prije svega model vladanja jedne stranke ovdje, ne, uvijek radi na, u korist krupnog kapitala. Točka. Kako to objašnjavate, taj proces? Pa prije svega nepostojanjem kulturne politike, odnosno kulturnom politikom koja je namjerno zapravo želila reducirati interes za knjigu i ići na ruku krupnom kapitalu, dakle velikim izdavačkim kućama koje se financiraju prije svega proizvodnju udžbenika i koji zapravo zahvaljujući tome onda mogu raditi masovnu produkciju, a državi je očito bilo jednostavnije raditi sa nekoliko kuća nego raditi sa velikom količinom malih izdavača koji, dakle, očito samo smetaju.